Sítio mãe, mãe. Sítio mãe. Tá tão lindo e tudo? Tava sítio. Dobro jutro, evo 7 sati izjutra. Nakon olujnog vjetra koji je počeo negdje oko 2 ure poslije ponoći, pa evo traje do samih jutarnjih časova. Noć je bila jako tiha do početka ove velike olujnog vjetra, znači. Negdje oko Boga mi 2 sata, 2,5 poslije ponoći. Ljudi, to je nevjerojatno vjetar. Evo još uvijek traje. Koliko vidim, već je uvoliko počeo male snježne padavine. Sad ćemo samo otvoriti šator, vidimo šta se dešava vani. U šatoru je jako toplo, tako da... Ajde, vidimo šta se dešava vani. Sjedi, reko, samo sjedi. Sjedi, ne, fleko, ne. Sjedi, reko sam, sjedi tu. Fleko, sjedi. Uff.